Prisežem da ću se u obnašanju svoje dužnosti pridržavati Ustava i zakona, da ću savjesno i odgovorno izvršavati službene zapovjedi, braniti suverenitet i teritorijalnu cjelovitost Republike Hrvatske, te poštivati i štititi temeljna načela slobode i jednakosti. Prisežem! Gospodo ročnici, čestitam vam na položenoj svečanoj prisezi. Današnjom ste se prisegom obvezali na vjernost svojoj domovini te na profesionalno izvršavanje svojih obveza uz dosljedno poštivanje Ustava i zakona. U globaliziranom svijetu punom kriza i izazova razvijamo oružane snage spremne i sposobne zaštititi hrvatske nacionalne interese te zajedno sa saveznicima i partnerima doprinositi miru i stabilnosti u svijetu. Dragi ročnici, danas ste prisegnuli na vjernost domovini, kao što su to uradile i mnoge generacije hrvatskih ratnika prije vas, i na tome vam od srca čestitam u svoje osobno ime i u ime predsjednice Republike Hrvatske. Čestitam i vama, dragi roditelji, naših ročnica i ročnika, što ste svoje kćeri i sinove odgojili u duhu zdravog hrvatskog domoljublja, onoga okrenutog stvaranju novih vrijednosti, stvaranju preduvjeta za budućnost i napredak naše Hrvatske. Ovaj iskazani čin domoljublja dokaz je da vjernost i odanost domovini, iskovana u presudnim i povijesnim danima Domovinskog rata, živi i danas. Doprinosite snazi Hrvatske, ulagati svoje motive, svoja htjenja, kako bi očuvali mir i sigurnost svakog našeg građanina. Odgovornost je svakog od nas. Ja sam Marija Romić, dolazim iz Vukovara. Došla sam na prisegu svom sinu Antoniju Romiću. Moj suprug je isto bio u Domovinskom ratu, bio 5 godina. I drago mi je što je moj sin išao s njegovim stopama. Ja sam Vladimir Plavša, dolazim iz Vrgorca. Ovdje sam ročnu završio ovo ljeto, 6. i 7. mjesec. Pozvan sam u oružane snage krajem 9. mjeseca, tu sam se i pridružio. Trenutno sam na specijalističkoj obuki u Đakovu, u pješačkoj pukovniji. Jako mi se sviđa, tu sam došao obići svojih par prijatelja koji su došli na ročnu i pozivam sve svoje prijatelje i kolege koji su zainteresirani da se pridruže oružanim snagama. Ja sam Goran Mikinac iz Vinkovaca, bio sam pripadnik 1. gardijske brigade Tigrovi. Još sam djelatna vojna osoba u MUP-u i sin mi danas polaže prisegu i ponosan sam na to što je nastavio mojim stopama. Ja sam Eva Petrović, dolazim iz Brestovca. Došla sam na prisegu svome dečku Mateu Janjiću i vrlo sam sretna što je odabrao ovaj poziv za služenje vojnog roka i nadam se da će u budućnosti biti sretan s tim pozivom. Ja sam trenutno na završnoj godini studija, pa u skoroj budućnosti možda se ja odlučim za ovaj poziv. Moje ime je Ana Lenar, treniram karate od 7. godine i predstavljam Hrvatsku diljem svijeta već 10 godina. Pružena mi je ova nevjerojatna prilika da služim vojni rok kako bih stekla dalje iskustvo i time se obogatila da predstavljam i shvatim važnost ove naše domovine. Pozvala bih sve sportaše diljem Hrvatske da se okuse u ovom nevjerojatnom iskustvu, jer vjerujte mi, steći ćete potrebno znanje i vještine koje će vam pomoći u daljem sportu.